prijatelji, često mislim na vas. Nije ovo vrijeme dobro za nas. Nisu cure što su bile, sve su se u gradu skrile. Ej, prijatelji, kako ste mi danas? Sjetite se na ponosne dane, kada jedan uz drugoga stane. Sve smo mogli, sve smo smjeli i bili smo što smo htjeli. Ej, prijatelji, kako ste mi danas? Kažite mi, jeste li se umorili? Jesu li nas prevarili? Jel nas vrijeme pregazilo? Kažite mi, pjevate li pjesme stare, kao nekad ustignute glave? To je inicijativa inače bila iz Zagrebačke županije, HVIDRA grada Zagreba, da se taj dan ostvari. Evo, ovo je naše već treće druženje, sad drugo ovdje i mislim da smo ostvarili smisao ovoga svega tu i ako se to nastavi dalje, mislim da će to biti vrhunska stvar. Mi se nismo odvojili. Niko, onaj koji nema noge, koji nema ruke, čak ljudi zaborave u tim segmentima svoje stvari koje su izgubili, baš zbog to naše druženja. A to je prekrasno. To je divno što ljudi shvate, evo udovice dođu, one bez nas ne mogu ko mi bez njih. I da su se one, recimo, udružile u pojedine segmente, čak su počeli igrati svoj klub pikada, evo počeli su visičku kuglu igrati. To su sporte koje nisu naporni, ali su atraktivni, ali su lijepi, ali su prije svega za druženje. Dečki, popite si i ništa nije. Branitelji imaju svoj dan, znači svrha je sama, odnosno cilj je druženje branitelja, da se zna ko su pobjednici i da se zna da su oni ostavili jedan trag u stvaranju Hrvatske države i da imaju jedan svoj dan, a to je 30. svibnja, dan branitelja grada Zagreba. Znači svrha je cjelodnevno okupljanje, jedno druženje, uz prenos recimo na pokoljenja, na djecu od branitelja i tako da se ne zaboravi. Da li ste isti kao nekada? Prijatelji, često mislim na vas. Rado bih vas sve vidio zdrave, samo da nas opet skupa stave. Pa da ko na prvoj crti zapjevamo protiv smrti.
smrti, prijatelji, kako ste mi danas? Kažite mi jeste li se umorili? Ljepše polovice. Jedan, dva, tri, može! Bravo, bravo, udjeljiva pobjeda Udovica. Udovice su osvojile prvo mjesto u potezanju užeta između svih muškaraca. To je veliki uspjeh. Poštovani športaši, nakon cjelodnevnog takmičenja red je i da proglasimo oni koji su imali malo više sreće. Ja to volim tako reći, mi smo svi jednaki i volio bi da ovako tako i ostane. Svi smo bili hrvatski branitelji, a mislim da je najvažnije od svega jedno lijepo športsko druženje. Pa ako na prvoj crti zapjevamo protiv smrti, prijatelji, kako ste mi danas? Kažite mi jeste li se umorili? Jesu li nas prevarili? Jel nas vrijeme pregazilo? Kažite mi pjevate li pjesme stare, kao nekad uzdignute glave? Da li ste isti kao nekada? Prijatelji, često mislim na vas. Treba što više druženja, što više razgovora i što više ovakvih sportskih natjecanja. Jednom godišnje, da je još jednom godišnje ne bi, bilo bi još bolje. Mislim da se smanjujemo, trebamo se povećavati u onom smislu druženja, komunikacija, jer tako sve brzo prolazi i možda će nas manje boljeti, a bit ćemo jači. I to za mene, ovo druženje, za mene naši branitelji i svi su idoli i kao takvi bi trebali se ponašati, a ne kao zapostavljeni, povrijeđeni i oštećeni. I nagodnu se vidi.